Ovaj slon ima nevjerojatnu snagu. Ona može samo sa surlom iščupati drvo. Ipak, ona će ostati u zatočeništvu, držana samo laganim užetom. Unatoč svojoj sposobnosti da se lako otrgne, ona to niti ne pokušava. Zašto? Počinje kad je mlada. Prvi put je vežu dok je mala i još nije dovoljno jaka da prekine uže. Isprva će pokušavati koliko god može da se oslobodi, i pokušavati, ali će na kraju shvatiti da ne može. Odjednom se za nju veže nešto jače od bilo kojeg užeta, lanca ili ograde. To je uvjerenje da se ne može osloboditi. To je uvjerenje, ono što je sputava, unatoč njezinim sposobnostima. I ja imala sam ta ista uvjerenja, možda ih imaš i ti, uvjerenja koja su me sputavala, uvjerenja koja su me dovela do toga da se osjećam neispunjenom u svom poslu, da se borim u svojim vezama i da živim životom koji je bio daleko od ovog koji živim sada. Tek kad sam postala svjesna svojih užadi i aktivno ih povukla, našla sam se u drugačijoj stvarnosti. Kako prekidati konopce koji vas vezuju? Ne vjerujte svemu što mislite. Kad sam imala 6 godina, imala sam omiljenu dadilju, Amber. Jednog jutra majka mi je rekla da je više ne može čuvati jer nije imala dovoljno novca da je plati. Tako sam tog poslije podneva otvorila svoju prvu tvrtku. Skupljala sam kamenje iz cijelog susjedstva, slikala ga svojim umjetničkim setom i išla od vrata do vrata, prodajući ih našim susjedima. Te smo noći Amber i ja bili zajedno na kauču. Kad sam bila mlada, bila sam hrabra, otvorena i neustrašiva. Nosila sam ono što sam htjela ili nisam htjela nositi, vođena vlastitim glasom koji mi je govorio što će me usrećiti. Bila sam i zaljubljena. Zvao se Fernando i bio je divan. Kao i sa svim drugim, nisam se bojala zgrabiti ga objema rukama. Kako sam rasla, ova je slika počela blijedjeti. Moju je bujnost zamijenila plašljivost, moje vodstvo konformizmom, moju smjelost strahom. Mislim da nitko od nas ne napušta djetinjstvo bez nekih užadi unatoč najboljim namjerama naših roditelja. Odrastao sam uz majku koja je bila odlučna da mi omogući savršen život. Naoružana ljubavlju i dobrim namjerama, učinila je sve za mene kako bi mi pomogla da budem savršena. Ja bih spakirala kofer za školski izlet, a ona bi ga raspakirala i prepakirala na savršeniji način. Bila bih spremana predati školski umjetnički projekt, a onda bi ona dodala svoje poteze kistom da ga poboljša. Kasnije mi je rekla kad moj izbor dečka ili stana nije bio dovoljno dobar. Iako je samo htjela ono što je najbolje za mene, ja sam prestala znati što je najbolje za mene. Nastalo je nesvjesno uže. Ne bih trebala vjerovati vlastitom glasu i vlastitim sposobnostima i bojala sam se da nisam savršena. I drugi su se konopci pričvrstili. Odrasla sam u obitelji punoj vike, glasnih glasova i čvrstih mišljenja. Kako bih sačuvala mir, naučila sam šutjeti, ne ljuljati čamac, postati nevidljiva. U školi sam vjerovala da je važnije uklopiti se nego isticati se. A bol zbog ranog slomljenog srca navela me da se suzdržim u svojim vezama kako bih izbjegla povrijeđivanje. Nisam dovoljno dobra. Ne govorite glasno. Nemojte se isticati. Strah od neuspjeha. Ovo su bili moji konopi. Ovo nije samo moja priča. Poput slona, svi mi u djetinjstvu počnemo vjerovati u određene stvari koje nisu bile istinite, ili barem više nisu istinite. Ali i dalje živimo s njima kao da jesu. Ako ste se ikada osjećali nedovoljno dobro, sami, neželjeni, nevoljeni, nevidljivi, bespomoćni, kao da ne pripadate, ovo su vaši konopi. Ako ste ikada osjetili da ne možete vjerovati sebi, vjerovati drugima, govoriti, isticati se, tražiti pomoć, pustiti druge unutra, biti prihvaćeni onakvima kakvi jeste, to su vaši usci. Ova nas užad sputavaju.
Uhvatila sam se da ne poštujem tuđa mišljenja kada sam trebala vjerovati vlastitom, šutjela sam kada bi mi koristilo da progovorim i stapala sam se s njima kada bih bila sretnija da sam imala hrabrosti istaknuti se. To me dovelo do niza poslova koji su varirali od podnošljivih do bijednih. U jednom sam se nadala da ću se razboljeti kako bih mogla ostati kod kuće. To me dovelo do niza veza u kojima nisam imala povjerenja u sebe, drugu osobu i odnos. Moje su uvjerenja utjecala na način na koji sam doživljavala svijet, što je promijenilo način na koji sam se ponašala, što je dovelo do samoispunjavajućeg proročanstva. Osjećala sam se malom, a moj svijet je postao manji. Ono u što vjerujemo ima snažne učinke. Desetljeća istraživanja socijalne psihologije to potvrđuju. U studiji provedenoj na koledžu Dartmouth, sudionicima je stavljen ružan ožiljak na lice šminkom. Zatim su poslani u sobu na razgovor i zamoljeni da izvijeste kako su ljudi reagirali na njih s ovim ružnim ožiljkom. Ali ovdje je obrat. Neposredno prije nego što su otišli, eksperimentator je rekao, sačekaj malo. Samo želimo malo popraviti tvoj ožiljak. Umjesto da ga poprave, uklonili su ga u potpunosti. Dakle, bez njihovog znanja, sudionici su krenuli u svoje razgovore, izgledajući potpuno normalno. Unatoč tome, vratili su se i izvijestili o tome kako su njihovi razgovori bili neugodni, kako su ljudi izbjegavali pogledati svoj ožiljak, imali problema s uspostavljanjem kontakta očima te kako su bili napeti i neugodni u razgovoru. Njihova uvjerenja o svom ožiljku navela su ih da vide stvari koje zapravo nisu bile i da daju značenje nedužnom ponašanju. Ono što je mogao biti sasvim normalan razgovor umjesto toga postao je neugodan. Njihova su uvjerenja stvorila njihovu stvarnost. Druge studije pokazuju isti učinak. Istaknite azijski identitet azijske žene prije testa iz matematike, ona će biti bolja. Istaknite njezin ženski identitet, ona će biti lošija. Navedite grupu muškaraca da vjeruju da je sportski zadatak dijagnostika sportske inteligencije, bijelci postižu bolje rezultate. Navedite ih da povjeruju da je to dijagnostika prirodne atletske sposobnosti, crnci to čine. Dajte nekome bijelu kutu i recite mu da je to liječnička laboratorijska kuta, bolje će se ponašati na zadatku pažnje nego kad mu kažu da je to slikarska kuta. U svim tim slučajevima, isti ljudi, iste sposobnosti, isti zadaci, različita uvjerenja. I u svakom slučaju, njihovo je uvjerenje bilo ono što je podiglo ili smanjilo njihov učinak. Način na koji vidite sebe i svoje okolnosti utjecat će na ono što vidite, kako se ponašate i što će se dogoditi kao rezultat. Gotovo kao da nam naša uvjerenja postavljaju slušalice virtualne stvarnosti, slušalice koje nam omogućuju da vidimo stvari koje zapravo nisu tu i šalju nas u lažnu stvarnost. Imamo ove slušalice čak i kada su miljama daleko od istine. Sjećam se da sam čula vrhunskog modela, Cameron Russell kako govori kako su modeli, unatoč najsjajnijoj kosi i najdužim nogama, neki od fizički najnesigurnijih ljudi na planetu. A nagrađivana autorica Lidija Uknavić ispričala je kako nije slijedila književno predstavljanje koje joj je ponuđeno na početku svoje karijere. Razlog u njenim riječima. Ne znamo se uvijek nadati ili reći da, ili izabrati veliku stvar, čak i kada je to pred nama. To je sramota koju nosimo. Sramota što ne vjerujemo da to zaslužujemo. Naše slušalice nas tjeraju da živimo u lažnoj stvarnosti. Oni također uzrokuju da sudaramo jedni s drugima. Jednom sam izlazila s nekim nekoliko tjedana. Zvaćemo ga Ben. Razgovarali smo svaki dan. Zatim je otišao na radni put. 4 dana tišina. Nisam čula ni riječi. Kako biste ovo protumačili? Koja je prva misao koja vam se pojavi u glavi? Moje su me uvjerenja navela da se zapitam što sam učinila ili rekla da natjeram ovu nekoć entuzijastičnu osobu da promijeni mišljenje o meni.
Njegovu šutnju podijelila sam s prijateljima. Jedan, koji priznaje da ima problema s povjerenjem u ljude, bio je siguran da je na putovanju s drugom ženom. Druga, koja priznaje da se boji odbijanja, pretpostavila je da je vjerojatno uzrujan jer ga nisam pozvala kao pratilju na nadolazeće vjenčanje. A treći, koji ima problema s predanošću, pretpostavio je da vjerojatno misli da se krećemo prebrzo i da uzima malo predah. Svaka je osoba vidjela istu situaciju kroz objektiv svojih slušalica. Tko je bio u pravu? Kako bih trebala odgovoriti? Svaka od ovih pretpostavki dovodi do drugačijeg odgovora. Krećeš se prebrzo. Trebao bih se povući. Ali ako se osjeća odbačeno, to bi ga samo više povrijedilo. Osjećate se odbačeno. Trebala bih se javiti i pozvati ga na vjenčanje. Ali ako misli da se krećemo prebrzo, to će ga samo još više odgurnuti. Bila sam tako zbunjena. Dok sam pingepongala u svojim slušalicama, dok sam nakratko posuđivala slušalice svojih prijatelja, ova je veza polako umirala. Jeste li spremni za ono što se događalo u Benovim slušalicama? Bio je duboko povrijeđen prošlom vezom, bojao se ponovnog povrijeđivanja i povukao se kad ga je njegova nesigurnost savladala. Nije to bilo ništa od onoga što je itko pretpostavio. Ponekad naše slušalice stanu na put našim odnosima. Trebalo mi je dugo da ovo naučim. Baš kao što nas naša uvjerenja mogu sputavati, mogu nas i tjerati naprijed. Vratimo se na trenutak proučavanju ožiljaka. Zamislite suprotno. Zamislite da istraživači stave nešto na lica sudionika što ih navodi da vjeruju da izgledaju lijepo, a zatim to uklone prije nego što odu u društveno okruženje. Sada, što mislite što oni vjeruju o odgovorima drugih? Što mislite kako se pojavljuju drugačije? Kakva je razlika, vjerujete li da ste ružni ili prekrasni, dobri u matematici ili loši u njoj, dobri u sportu ili ne? Čini se veliki. Napokon sam naučila ovu lekciju. Slušalice su me dovele do pravnog fakulteta. Tamo su moja dugogodišnja lažna uvjerenja ojačana, težiti savršenstvu, slijediti gomilu, bojati se neuspjeha. Ovo je bio poznat put. Onda sam se jednog dana, bez puno razmišljanja o tome, prijavila za tečaj izvan pravnog fakulteta, tečaj koji je obećavao osloboditi moj kreativni potencijal. Morala sam dizajnirati inovativne proizvode i iskustva, točnije, povući gotovo svaki svoj kanap. Morala sam vjerovati vlastitom glasu jer kada su u pitanju inovacije, po definiciji nema nikoga od koga bi mogla potražiti odgovore. Morala sam se potruditi jer inovacija ne proizlazi iz igranja na sigurno. I možda najvažnije, morala sam biti spremna na neuspjeh, biti spremna i ne biti savršena. Najbolji dizajni nastali su tek nakon više neuspjelih pokušaja. Ako sam željela to ispravno shvatiti, prvo sam morala biti spremna to učiniti krivo. Mučila sam se u razredu jer su sve stvari koje bi mi pomogle da uspijem bile iste stvari za koje sam toliko godina vjerovala da ne bih trebala raditi. Napokon sam popustila pred njihovim ludim pristupom i dogodila se najčudesnija stvar. Bila sam slobodna, igrati se, isprobavati stvari, eksperimentirati, živjeti kao prije svojih užadi. Osjećala sam se slobodno na način na koji nisam od svoje 6. godine i postigla sam stvari za koje nisam mogla ni zamisliti da su moguće. Bila sam zapanjena, ponosna, oslobođena i zbunjena. Pitala sam se jesu li uvjerenja koja su me sputavala u ovom razredu ista ona koja su me sputavala u drugim dijelovima mog života. Sjeme je bilo posađeno. Možda ne bih trebala vjerovati svemu što mislim. Slušalica isključena. Da bi je skinula, samo sam morala shvatiti da je imam na sebi. Užad prekinuta. Nova uvjerenja vode novim dijelima. U svom prvom hrabrom potezu od svoje 6. godine odbila sam ponudu za rad u odvjetničkom uredu i smjestila se u drugu stvarnost.
Eksperimentirala sam s različitim poslovima i prihvatila razne sporedne projekte, rekavši da onima kojima bih prije rekla ne zbog nedostatka iskustva, vjerujući da ću to moći shvatiti. Još uvijek sam se bojala neuspjeha i krivog skretanja. Samo više ne dopuštam da me ovo zaustavi. Onda sam jednog dana preuzela 10-tjednu poziciju na pola radnog vremena, trenirajući govornike. Zaljubila sam se u ovaj rad. Govorimo o ljubavi na Fernandovoj razini. Nisam se više bojala zgrabiti stvari s obje ruke, osnovala sam vlastitu tvrtku, pomažući vođama da postanu moćniji govornici, i predavala sam na predavanju o komunikaciji na Stanfordu. Za mene je posebno značajno to što sada drugima mogu dati ono što sam tako dugo gubila, moćniji glas. Pukla sam i druge konope. Kad sam bila samosvjesna i sramežljiva, nikad nisam mogla zamisliti da ću vam otkriti svoju nesigurnost na pozornici. To bi više zvučalo kao ružan san. Ipak, nekako, evo me. Ovaj proces se nije dogodio preko noći. Svaka nova misao, svaka nova radnja nadograđivana je na onu prije dok se nisam našla u novoj stvarnosti. Još uvijek imam užad koju pokušavam prekinuti. Moj je cilj s vremenom sve manji. Da bih stigla tamo, podsjetila sam se na izazov maršmelo. 4-člani timovi dobivaju 20 štapića špageta, yard konca, metar trake i maršmelo. Pobjednički tim je onaj koji može izgraditi najviši samostojeći toranj koji može za 18 minuta. Bijeli slijez mora biti na vrhu. Ovaj je izazov u cijelom svijetu postavljen studentima poslovnih škola, odvjetnicima, izvršnim direktorima, tehničkim direktorima, inženjerima. Što mislite, tko su među najboljima? Djeca iz vrtića. Evo zašto. Druge grupe će uzeti ono što misle da znaju, ono što misle da je jedini točan odgovor, i na kraju krenuti u krivom smjeru. Nasuprot tome, djeca u vrtiću ostaju otvorena za više mogućnosti. Testiraju različite mogućnosti, prikupljaju informacije eksperimentiranjem dok ne pronađu najbolji put naprijed. Zabavljaju se. Ono što nas kao djecu čini tako nevjerojatnima jest da živimo u svijetu prije konopa. U svijetu prije onoga što je poznato, kada postoji ono što je moguće. U svijetu prije ne mogu, kada postoji kako bih mogao. U svijetu prije nego što padnemo i ostanemo dolje, kad padnemo i ponovno se dignemo, bez straha. U svijetu u kojem nas ništa ne koči u našem punom kapacitetu. Ono što je tečaj dizajna bio za mene, nadam se da je ovaj govor za vas, sjeme koje vas navodi da preispitate ono što ste prethodno prihvatili kao istinito, koje vas čini svjesnim svojih užadi, koje vam pomaže da vidite da su uvijek bili vaša kočnica. Bez obzira tko ste ili gdje ste, u ovom trenutku, postoji život koji možete živjeti ako prekinete svoje užadi. Dobivate jednu po jednu novu misao, jednu po jednu novu radnju dok se jednog dana ne nađete u novoj stvarnosti. Hvala vam.